Treća nogometna liga Zapad došla je do zadnjeg kola prije zimske stanke. Drugoplasirani Vinodol dočekuje Fenjeraš iz Crkvenice i slavio rezultatom 3-1. U goste Kraljevici došao je Pomorac, a poker golova na strani domaćina bio je dovoljan za nova 3 boda. U Pazin je došla momčad Hreljina i slavila s minimalnih 1-0. Najviše golova palo je na utakmici koju ste imali priliku gledati uživo putem ovog YouTube kanala. Domaći Rudari preokrenuli su rezultatski minus i na stoperski pogon u konačnici slavili 3:2. Buje je nastavilo pozitivan niz i upisalo na gostovanju u Senju drugu uzastopnu pobjedu, završilo je 0-3. Dodajmo još i da je utakmica Medulina i Krka odgođena za 26. studenoga. Na vrhu tablice i dalje briljira Krk s 27 bodova u 11 utakmica, a prvi pratitelj Vinodol ima 4 boda manje. Na trećem je mjestu još jedan predstavnik iz Primorsko-goranske županije, nogometni klub Naprijed, koji je skupio 22 boda. Rudari su se popeli na četvrto mjesto s 18 bodova, a potom slijedi skupina od 3 kluba sa 17 bodova. To su Puljski Uljanik, Buje i Kraljevica. Pomorac drži 8. poziciju, a 14 bodova skupili su Cres na 9. odnosno Pazinka na 10. mjestu. Nehe drži 11. mjesto, a Medulin je i dalje pretposljednja momčad prvenstva. Crkvenica nakon prošlogodišnjih odličnih partija ovu sezonu završila je na zadnjem mjestu. Na vrhu liste strijelaca prava gužva. Jelić iz Krka, Mendrila iz Pomorca, Raković iz Uljanika te Tomas iz Nehaja zabili su 8 puta te se nalaze na prvoj poziciji. Slijede potom Juričić iz Rudara te Klinošek iz Krka sa 7 postignutih zgoditaka. Proljetni dio prvenstva otvaraju Fenjeraši iz Crikvenice te nogometaši Buja. Neha i Cres, dvije momčadi koje su u posljednjem kolu upisali poraze, igrat će međusobno na terenu u Senju. Labinski Rudari na svom terenu će ugostiti Napred iz Hreljina, dok će Pazinka dočekati Pomorac iz Kostrene. Brodograditelji se vraćaju na svoj teren na kojem će ugostiti lidera prvenstva iz Krka. Zaključno, Medulinci će nove bodove tražiti u susretu protiv jesenskog viceprvaka iz Vinodola. Posljednje kolo jesenskog dijela prvenstva ponudilo nam je na stadionu Zelenice u Labinu pravi nogometni okršaj Rudara i Cresa koji je rezultirao preokretom u režiji stoperskog para Kurtić-Načinović. Prvi na utakmici prijete Rudari. Odmah u drugoj minuti mogao je Juričić postići svoj 8. pogodak u prvenstvu, no dojam je da je lopta i njega iznenadila te u konačnici nije bilo koncentracije za bolju završnicu. Nakon 10 minuta u novoj prilici Rudan. Iz same blizine udarac glavom nije uspio iznenaditi odlično postavljenog Šuška. A nogomet piše uobičajene priče, kada ne iskoristite svoje prilike stigne kazna. Kapetaniju Sufi na asistenciju Subotića uz malo sreće gura loptu kroz noge Bašiću za 1-0. U 25. minuti novi gol za povećanje vodstva. Sjajno odmjeren udarac Kokorovića i slobodnog udarca za 2-0. No, da se iz slobodnog udarca može zabiti i na drugoj strani, dokazuje kapetan Rudara Kurtić. Lopta prolazi kroz živi zid, pada ispred vratara Šušaka, koji nije mogao ništa u ovoj situaciji. Drugo poluvrijeme bolje otvaraju zeleno-crni. Odličan udarac Načinovića koji u mreži nakon odbijanca posprema Juričić, no glavni sudac Linić pokazuje na bijelu točku nakon što je prekršaj napravio Šušak. Takvu situaciju iz bijele točke kažnjava Kurtić svojim drugim pogotkom u 61. minuti. Mogao je kapetan Rudara i do hat-trika u 70. minuti na asistenciju Rudana, no nedostajalo ipak malo preciznosti. Fantastičnu obranu upisao je nekoliko minuta kasnije Bašić na vratima Rudara nakon udarca Jusufija. I onda u 81. minuti potpuni preokret Rudara. Nakon ubačaja iz kuta najbolje se snalazi još jedan stoper, ovog puta Antonio Načinović za veliko slavlje domaćih nogometaša. Do kraja utakmice upisali smo još 2 pokušaja Cresa. Prvo u 85. minuti udarac glavom nakon slobodnog udarca. A potom i dalekometni udarac Zeke koji završava na vratnici. Ovom
ovom se pobjedom Rudar popeo na visoko četvrto mjesto prvenstvene tablice i zadovoljno odlazi na zimsku pauzu. S druge strane, Cres je upisao poraz koji ga je doveo do devete pozicije. U proljetnom dijelu prvenstva Rudare očekuje dvoboj protiv Naprijed, dok će Cres na gostovanje kod Senjskog Nehaja. Četvrta nogometna liga skupine Rijeka došla je do posljednjih 180 minuta ovogodišnjeg prvenstva. Istarski predstavnik iz Fažane je na Olivi slavio protiv gostiju iz Gospića s 2-0, dok je momčad Banjola poražena na gostovanju kod Točca završilo je 3-0. Rovinjski Kanarinci bili su uspješniji protiv momčadi iz Tivolija istim rezultatom i tako zadržali korak s liderom prvenstva koji je na svom terenu s 2-2 remizirao protiv Lokomotive. Najviše golova, ukupno 6, palo je na utakmici u Bakru, domaći borac bio uspješniji od Novalje s rezultatom 5:1. Minimalnu pobjedu od 1-0 ostvarili su nogometaši Zameta u dvoboju protiv Klane, dok je 5 golova palo na utakmici Omišlja i Drage, gosti su uzeli 3 boda u pobjedi od 3-2. Halubijan je nakon prošlogodišnjih loših partija ove sezone osvojio titulu jesenskog prvaka s 31 bodom iz 12 utakmica. Slijedi Omišalj na drugom mjestu s 25 bodova, te Rovinj na trećem s 23 boda uz jednu utakmicu manje. Četvrti je Otočac s okruglih 20 bodova, baš koliko ima i petoplasirani Veli Vrh. Sredina tablice pripada Mladosti iz Fažane, Lokomotivi i Klani, a dijeli ih samo jedan bod. Borac ima 14 bodova i nalazi se na devetoj poziciji, dok je Novalja 10. s 13 bodova iz 11 utakmica. Zamet ima 11 bodova, Draga i Banjole 9, dok je posljednji Gospić sa 7 bodova u dosadašnjem dijelu prvenstva. Na listi strijelaca, vodeći je Pičuljan iz Lokomotive, postigao je ukupno 10 golova, 2 više od skupine, Antanasković, Klapan i Sedlić, koji na kontu imaju 8 golova. Eldić iz Otočca, te Vejcer iz Halubijana imaju svaki po 7 zgoditaka. Posljednje kolo jesenskog dijela prvenstva na rasporedu je ovog vikenda, a susreću se sljedeće ekipe. Istarski predstavnici Banjola i Mladost odigrat će međusobnu utakmicu u 13. kolu, Veli Vrh će na svom terenu dočekati lidera prvenstva, dok Kanarinci putuju u Gospić. Dodajmo još i da će Draga ugostiti Otočac, a u Klani gostuje Omišalj. Novalja će biti poprište susreta istoimenog domaćina iz Zameta, a u Rijeci pravi lokalni derbi, u goste Lokomotivi dolazi borac iz Bakra. Ovog je vikenda završen jesenski dio prvenstva u najvišem rangu županijskog nogometa. Momčad iz Žminja stigla je do treće gostujuće pobjede u prvenstvu i s visokih 5:1 osvojila 3 boda u dvoboju protiv domaćeg Muntića. Poker golova pao je na utakmici koja se igrala na Kumfinu, Mladost je uplovila u mirnu zimu pobjedivši Rabac. Na Pineti je gostovao Vrsar i pogocima Koracija i Mširevića došao do druge pobjede u nizu. Istra Pula pobjedila je s minimalnih 1-0 momčad iz Potpična, jedini gol na susretu dijelo je Vukovića u 5. minuti susreta. Vineška Iskra otišla je na gostovanje u Mag kod istoimenog domaćina koji je pogocima Bartolića i Jašarevića slavio s 2-0. Derbi kola odigran je u Savičenti, palo je 3 gola, a jedan više zabili su gosti iz Žnjana i tako osigurali titulu jesenskog prvaka. Najviši rang županijskog nogometa ove sezone pokazao visoku razinu kvalitete. Tko bi na početku prvenstva rekao da će se do zadnje kola 4 momčadi boriti za titulu jesenskog prvaka. Takva je čast pripala momčadi iz Žnjana, koja će zbog boljeg gol razlike međusobnih ogleda prezimiti na prvom mjestu s jednakim brojem bodova kao i drugoplasirana Fontana, treći Umag te četvrti Vrsar. Žminci imaju jedan bod manje od navedene četvorke, dok je momčad iz Savičente završila na 6. poziciji. Iskra i Potpičan imaju 17 bodova, jedan više od 9. plasirane Istre iz Pule. Mladost iz Rovinjskog Sela ima okruglih 10 bodova na 10. mjestu. Rabac je na 11. poziciji, pretposljednji je Višnjan, dok je Muntić preslikao prošlu godinu i ponovno okončao jesen na fenjeraškoj poziciji. Titulu najboljeg strijelca u ovoj polusezoni uzeo je Žulić iz Žminja, koji je do prvog mjesta stigao u ovom posljednjem kolu kada je zabio Muntiću 2 gola. Jašarević iz Umaga ima 13, a njegov timski kolega Brombara 12 golova na kontu. Na četvrtoj su poziciji Pavić i Urošević iz Žnjana, te Prenci iz Fontane svaki sa po 9 golova.
Nastavak vrlo zanimljive prve županijske nogometne lige očekuje nas na proljeće, a tada će prvenstvo otvoriti sljedeći dvoboji. U Savičenti gostuje Iskra, dok će kod ekipe iz Potpična na teško gostovanje u Umag. Istra iz Pule dočekuje Vrsar, a pretposljednji Višnjan bit će poprište dvoboja istoimenog kluba i Rapca. U Rovinjsko Selo stiže Žminj, dok će drugo plasirana Fontana na putovanje kod Fenjeraša prvenstva. Fantastična završnica najvišeg ranga županijskog nogometa kulminirala je u Savičenti, gdje je domaćin Smoljanci Sloboda ugostila po mnogima jednog od favorita za naslov prvaka, momčad Ližnjana. Domaćin je do ove utakmice upisao 2 pobjede i 1 poraz u posljednja 3 dvoboja, dok su gosti nanizali isto toliko pobjeda te 1 remi. Nije dobro počelo za domaćina. Odmah iz prvog udarca u okvir gola, Kontošić dovodi svoju momčad u vodstvo. Tražili su domaćini igranje rukom kod presjecanja lopte, no glavni sudac Pekunović nije se oglasio. Do prve prilike domaćini su čekali 18 minuta utakmice, kada Mauro Mišan pokušava iznenaditi Percana na vratima bijelo-plavih. U 27. minuti ponovno prijete gosti, ovog puta pucao Jelenić, odlična obrana Domišića. Ližnjan na pogon Ljubasa povećava u 28. minuti na 2-0 nakon odličnog ubačaja u kazneni prostor crno-žutih. Isti igrač prijeti 3 minute kasnije, no ovog puta nedostajalo je koncentracije da bi se ozbiljnije ugrozilo gol domaćina. Dlanove publike u 33. minuti grije Banović dalekometnim udarcem u okvir gola. Nastavak utakmice nakon 15-minutnog odmora bolje otvaraju domaćini. Igrala se 54. minuta, na scenu stupa Mauro Mišan za njegov 8. pogodak u prvenstvu. Dvije minute kasnije, Jelinić odlično prolazi po lijevoj strani terena, ali ne prelazi i zadnju prepreku, on u vidu Tomišića na vratima domaćina. Mogao je strijelac Mišan i do svog drugog pogotka u 63. minuti nakon odlične dubinske lopte, no na pravom je mjestu ovog puta vratar Ližnjana. Odmah u idućoj akciji vidimo spornu situaciju u kojoj domaćin traži kazni udarac dok prekršaje na Mišanu, no sudac samo odmahuje rukom. Ližnjan je do točke na i u ovoj utakmici mogao u ovoj akciji 3-1, ali zbog lošeg postavljanja diže se zastavica pomoćnog suca. Pred kraj utakmice, lijepa minijatura Maura Mišana unutar 16 metara završava padom na travnjak, traži se 11-terac, no ponovno nema ništa od prekršaja. Do kraja smo upisali još po jednu priliku na svakoj strani. Prvo su gosti zaprijetili slobodnog udarca u 90. minuti, a potom je Matija Mišan duboko u sudačkoj nadoknadi pokušao sruba kaznenog prostora. Ova je pobjeda Ližnjanu osigurala titulu jesenskog prvaka ispred 3 pratitelja s jednakim brojem bodova. S druge strane, domaćin će u proljetni dio prvenstva krenuti sa 6. pozicije. Iduće godine, polusezonu prvak otvara utakmicom protiv Iskre u 15. kolu, dok će Smoljanci Sloboda isti klub dočekati na svom terenu u 14. kolu. U 13. kolu prve županijske nogometne lige susreli su se u noćnom terminu Umag i Iskra, momčad koja je do ove utakmice upisala 3 pobjede u nizu. S druge strane, Umag je lovio naslov jesenskog prvaka i čekao kiks Ližnjana, pa mu je pobjeda u ovom dvoboju bila prioritet. Do prvog pokušaja čekalo se svega 5 minuta kada Softić ne uspjeva lijevom nogom matirati Viškovića na vratima domaćina. 10 minuta kasnije ponovno prijete gosti. Ovog puta prečka se je spriječila da se u listu strijelaca upiše Almir Mehić. Prvi gol na utakmici nažalost nije snimljen, zabio ga u 21. minuti Bartolić, a kako su rekli poznavatelji nogometa, zgoditak bi zasigurno završio u kategoriji za rubriku gol tjedna. Mehić je u 33. minuti ponovno upisao udarac u okvir gola, a lopta kao i u prethodnoj prilici opet završava na prečki. Drugo poluvrijeme bolje otvaraju žuto-plavi. Domaća sedmica mogla je doći do svog drugog gola, ali lopta završava tik do vratnice. Na 2-0 povećava u 54. minuti Jašarević svojim 13. prvenstvenim pogotkom. Ništa tu nije mogao Jurkota na vratima Iskre.
Iskra je pojačao ritam pred kraj utakmice, a u takvoj situaciji pišemo priliku Bojkića i slobodnog udarca. U listu strjelaca mogao se u 86. minuti upisati i Brombara, no nije to ozbiljno ugrozilo Iskrin gol. Zadnja šansa na utakmici dijelo je Begovića u sudačkoj nadoknadi, no gosti niti u ovoj prilici nisu uspjeli poentirati. Umag je ovom pobjedom završio na trećem mjestu prvenstvene ljestvice, dok je Iskra ostala na sedmom mjestu sa 17 bodova. Iduću polusezonu domaćin otvara domaćom utakmicom protiv Potpična, dok će gosti u dvoboj protiv Smoljanci Sloboda. Momčad Roberta Fabula doputovala u Štinjan na igralište Fortin u goste Istri iz Pule. Domaćin je u posljednja četiri dvoboja do ove utakmice upisao samo jedan bod, dok su gosti nanizali tri pobjede u isto toliko kola. Čim je glavni sudac utakmice Josip Budimir označio početak, domaći igrači odmah su krenuli u lov na tri boda koja su im nužno trebala za mirni zimski san. Tako smo već na početku dvoboja vidjeli i prekršaj vratara Aničića kada potpuno nepotrebno ruši leđima okrenutog domaćeg napadača. Bila je to prilika da Vuković postigne zgoditak, što je iskoristio u četvrtoj minuti utakmice prizemnim udarcem u desni kut. Prvi udarac gostiju vidjeli smo u 17. minuti nakon ubačaja u kazneni prostor. Igrač Potpična ovog puta nije uspio glavom ukrotiti gol žuto-zelenih. A onda još jedan 11-terac na utakmici. Ulazak s krila u 16 metara domaćina rezultirao je rušenjem s leđa za priliku s bijele točke. Penal izvodi Pincin, a dvije fantastične obrane pišemo Tomislavu Čaj na vratima Istre. Prije pauze vidjeli smo u 41. minuti i ovaj pokušaj Pincina, a snažni udarac šalje loptu u prečku. Nastavak utakmice krenuo je po zlu za domaću momčad kada u 69. minuti Beriša dobija izravni crveni karton nakon udaranja gostujućeg igrača na centru. Iako imaju igrača manje, Istra je nizala prilike za prilikom do kraja susreta. Prvu takvu vidimo u 83. minuti, a mi upisujemo sjajnu reakciju Aničića. Četiri minute kasnije, Istra ponovno prijeti, a Aničić sprječava i ovaj udarac. I u sudačkoj nadoknadi dolazimo do posljednje prilike na utakmici, pokušao je Vuković, a sudac nedugo nakon toga svira kraj za velika tri boda Istre. Ovom su se pobjedom domaćini približili Potpičnu na samo bod razlike, pa će biti zanimljivo pratiti proljetni dio prvenstva. 14. kolo, žuto-zelene vodi u dvoboj protiv Vrsara, dok će Potpičan na još jedno teško gostovanje, ovog puta kod treće plasiranog Umaga. 7 utakmica, 3 hat-trika, ukupno 32 gola uz tek jednu pobjedu domaćina, 1 remi te 5 pobjeda gostiju. Tako je završilo posljednjih 90 minuta jesenskog dijela prvenstva. Na terenu u Svetom Petru u šumi Puris je dočekao Petroviju, a spomenute momčadi podijelili su bodove uz po jedan gol na svakoj strani. Bučić i Krčalić odveli su Daju do troboda u utakmici kod Brtonigle Nove Vas, Kanfanar je petardom u Plominu uz hat-trik Modrušana došao do pete prvenstvene pobjede. Još jedan hat-trik pao je na utakmici Kaštelir Lobinca i Štinjana, Šistov je odveo svoju momčad do nove pobjede od 2:5. Derbi kola odigrali su Istra i Stara i Arne Peruški. Obje momčadi su do ove utakmice imale maksimalan učinak na svom, odnosno gostujućem terenu, a najbolje to ovog puta iskoristio domaćin koji je upisao pobjedu od 3:1. Marčana je svladala Buzet sa 6:0, a 5 pogodaka zabio je najbolji strijelac lige Andrija Šnur. Zadnja utakmica, odigrana u Vižinadi, palo je 5 golova, a jedan više zabio je Vodnjan i tako osvojio nova 3 boda. Prošlog je vikenda većina klubova završila svoje nastupe u jesenskom dijelu prvenstva druge županijske nogometne lige. Ipak, odluka o jesenskom prvaku odgođena je za ovaj vikend kada će snage odmjeriti Arne Peruški i Brtonigla Nova Vas u zaostaloj utakmici. Trenutno stanje na tablici izgleda ovako. Dajala je trenutni lider prvenstva s 33 boda, baš koliko ima i drugoplasirani Štinjan.
Marčana na trećem te Arne Peruški na četvrtom mjestu imaju po 31 bod. Peto mjesto drži Istra i Stara s 28 bodova. Sredinu tablice drže ekipe Vodnjana, Petrovije te Kanfanara, između kojih je bodovna razlika samo 2 boda. Kaštelir Labinci su na 9. mjestu s 2 boda prednosti ispred 10. plasiranog Purisa, odnosno 3 boda ispred Vižinade na 11. poziciji. Brtonigla Nova Vas i Buzet imaju po 7 bodova, a ovaj jesenski dio prvenstva na zadnjoj poziciji okončao Plomin. Definitivno najbolji igrač prvenstva ove polusezone Šnur iz Marčane, koji je do sada zabio 28 pogodaka, odnosno više od 2 gola po susretu. Dajla je također dala svoj doprinos u osobi Ivana Matoševića, koji je upisao 16 pogodaka, te Davida Krčalića, koji ima 3 gola manje. Iz Štinjana na 4. mjesto dolaze Šistov i Vazgeć, koji su zabili svaki po 12 pogodaka. Iduće kolo na rasporedu je tako u proljetnom dijelu prvenstva. Petrovija će tako dočekati Vodnjan, a Marčanci idu u goste Vižinadi. Buzet će ugostiti Arne Peruški, a derbi kola odmah je na rasporedu između Istre i Stara i Štinjana. U Kaštelir dolazi stari znanac iz Kanfanara, dok će odlična Dajla put Fenjeraša u Plomin. Konačno, prvo kolo proljetnog dijela prvenstva zatvara dvoboj Brtonigla Nova Vas i Purisa.